Princ je napokon pronašao svoju princezu, oni su se vjenčali i zauvijek sretno živjeli. Kraj. Kakva divna priča. Ma lijepa mi je koliko god puta čujem. Ja bi bila princeza. Čuj, Mimi, jel ti znaš što znači zauvijek? Zauvijek? A to ti je vječno. Evo, to ti je zauvijek, znaš. Aha, vječno. Pa nije mi jasno zašto onda odmah jednostavno ne napišu vječno. Zato što je to bajka. Zauvijek sretno puno ljepše zvuči nego vječno sretno. Mama nam je toliko puta čitala ovu bajku da ja već znam napamet. I ti, jel da? Aha, ja bi rado pročitala cijelu knjigu i još puno drugih knjiga. Pa mama nam je pročitala sve knjige koje imamo. A ja bih htjela pročitati jednu novu knjigu. Pitam, hoćemo je naći? Što je, curice? Nešto me trebate, Ne, tata. Je li zabavno čitat novine? Zabavno čitati novine? Pa da, kad svaki dan čitaš novine. Točno. Svaki dan čitam novine, da. Nekad je zabavno, a nekad i nije. Znači nekad je, a nekad nije. A mogu li znati zašto vas to zanima? Da, možeš, tata. Jer Kitty i ja tražimo nešto što još nikad u životu nismo čitale. A tako? Mislim da bi čitanje novina bilo malo preteško za vas. Ali ja nisam imao pojma da vi već znate tako dobro čitati. Čestitam, curice, pa to je zbilja sjajno. Ma tata, mi čitamo samo one knjige koje nam je mama već pročitala. Pitam, kad ćemo mi moći čitati sve ove teške riječi? Te teške riječi ćete naučiti malo po malo kada krenete u školu. Ni ja nisam znao čitati i pisati kad sam bio tako malen kao što ste vi sada. Možete vas dvije napisati knjigu. Napisati knjigu? Napisati knjigu? Nas dvije? Da, tako je. Ali to je nemoguće. Ja ne mogu napisati knjigu. Ne, nisam ja mislio da vi napišete novu knjigu. Ali možete vježbati pisanje tako što ćete prepisivati neku staru knjigu. Prepisivati knjigu? Naravno. Koliko je meni poznato, vi već znate pisati puno slova, ne? Siguran sam da vi to možete, curice, i bit će vam zanimljivo. Vidjet ćete. A nije to preteško? Daj, Mimi, samo trebamo prepisati knjigu, što uopće nije teško. Pa ja dobro znam precrtavati. Hvala, tata. Nema na čemu. Ako će biti problema, samo me zovite. Možda će vam u početku biti malo teško, ali... Kitty je tako nestrpljiva. Pitam na koga je takva. I kako ćemo sada pisati? Uzmemo olovku i papir, ovako. I sad prvo slovo. Ovo je slovo M. Tako je teško napisati M. Daj da ja probam. M kao mjesec. M kao mjesec. M. Ne sviđa mi se to slovo M. Previše je teško. Od tog M ću se pretvoriti u kravu. Joj, Kitty. Dobro, samo smo gotovi. Sad idemo na K. Čitanje ide puno brže nego pisanje. Ne mogu nikako pisati uredno. Ma dobro to radiš, Mimi, savršeno. Da vidimo sad taj K. A ne tako, Kitty. Ovu crtu si napravila predugačku. Treba biti ovakva. A Mimi, ne mogu ja kao ti. Ali sad ću pokušati napisati O. Pa to mi se čini jednostavno. O kao ovca. Ali ne mogu ga lijepo napisati. Ma nema veze. Da ja probam. O kao ovca. Prekrasno je.
Pa kad je jednostavno. Ma to je nepravedno, zašto ja ne mogu pisati kao ti? Čekaj malo, što je to? Pa to je naopako. Upsić! Ovako moraš. Čuj, Kitty i Mimi su mi nekako previše tihe. Pitam što rade. Što rade? Pišu knjigu. Što? Pišu knjigu? Da, pišu knjigu. Kako misliš pišu knjigu? Tata, gotova smo! Mama, gledaj. Mama, gledaj! Napisali smo knjigu. Što ste napisale? Prekrasno. Prepisale smo knjigu koju si nam ti uvijek čitala. Vas dvije ste napravile sjajan posao. Zbilja sjajan. Sve ste ovo same napisale. Ja sam napisala jednu polovicu, a Kitty drugu. A? Što je to? Što tu piše? Princeza je nestala. I princ je nestao. Pa da, Mimi je htjela da bude takva priča. Nekada davno živjela je jedna lijepa djevojčica koja se zvala Mimi. Došla je zla vještica i začarala je, tako da je Mimi trebala 100 godina spavati u svome zamku. Ali hrabra Kitty pobijedila je zlu vješticu i lijepa djevojčica Mimi probudila se iz dubokog sna. Kitty i Mimi su se vjenčale, čim se Mimi probudila iz dubokog sna. I sada vječno žive sretno. Ma nemojte, vas dvije se vjenčale. Ali ne vječno, nego zauvijek. To je puno ljepše. Ma ne, vječno se puno bolje Pa razumije. da, i to je ono što je od svega najbolje u našoj priči. Kraj. O, Kitty, spasi me! Ja ću te spasiti, Mimi! Navali Kitty! O, priče, Kitty, ti si tako hrabra. Bravo! Sad ću te